još u ime Kluba nacionalnih manjina zastupnik Nedžad Hodžić. Izvolite. Zahvaljujem gospođo potpredsjednice, štovane kolegice i kolege. Dakle, osjetili smo potrebu da se pridružimo pozivu na prekid sjednice, današnje sjednice Sabora Republike Hrvatske upravo zbog toka kojim su pojedine današnje rasprave krenule. Pridružujemo se osudama prema onima koji ovo polako pretvaraju u nešto neozbiljno, a dignitet ovog Sabora valja čuvati i već postoje inicijative da ćemo izglasavati i stvarati nekakva pravila kako ćemo se uopće ovdje ponašati. No ne bi se vraćao na ove stvari o kojima smo već govorili. Želio bi vas podsjetiti da smo danas čuli dvije stvari koje su meni posebno ne zasmetale, nego naprosto koje ne stoje. Hrvatska nije katolička zemlja. Hrvatska je zemlja vjerskih sloboda. Prema tome, to tako piše u našem Ustavu, tako piše u našem zakonu. Naravno da je većina stanovništva katoličke vjeroispovijesti. To niko ne spori, ali ćete dozvoliti da kažem da ova zemlja ima ugovore sa mnogim vjerskim zajednicama i ja bih molio da učinimo i damo doprinos da i sa onim manjim vjerskim zajednicama ova država sklopi ugovor i da šansu i onima koji imaju još različitija razmišljanja i još različitiju pripadnost što se tiče vjeroispovijesti. Dakle, imamo punu slobodu vjeroispovijesti i ne možemo u ovom Parlamentu reći nešto što ne stoji, da je Hrvatska katolička zemlja. Konačno, predsjednik ove države, koliko je meni poznato, se deklarira kao agnostik. Dakle, imamo pod navodnicima katoličku zemlju kojoj predsjednik države nije katolik. Druga stvar, diskusije vezane za hrvatski jezik. Naravno da bismo svi htjeli da govorimo ne samo hrvatski jezik, nego da govorimo mnogo jezika, da ih govorimo točno, ispravno, prema gramatičkim pravilima, ali isto tako dozvolit ćete da konstatiram da u Hrvatskom parlamentu i u Hrvatskoj državi žive brojne nacionalne manjine čiji materinski jezik nije hrvatski. Ako budemo reagirali na svaku riječ koja potječe recimo po nekome, a ko će to i prosuditi osim struke, recimo iz srpskog jezika ili iz bosanskog jezika ili iz romskog jezika ili iz talijanskog, šta ćemo prekidati sjednice i govoriti da moramo svi naučiti književni hrvatski jezik? Šta je sa kolegom Furiom Radinom koji govori talijanski kao matični jezik? Većina vas diskutanata vrlo često govorite i upotrebljavate ili parafrazirate izreke iz latinskog jezika. Hoćemo li to zabraniti? Te iz latinskog jezika vrlo često se ne prevode, dakle smatra se da ih znamo. Dakle, da završim. Dajte da se vratimo ozbiljnim problemima koje ova zemlja ima. Dajte da ne gubimo vrijeme na nekakva nadmudrivanja i prepucavanja koja su apsolutno nebitna. Ovo društvo ima puno većih problema nego što su danas izrečene stvari. Hvala. Hvala lijepa, kolega.